Danke sehr. Jetzt 1,5 Minuten Tonino Piccola. Hvala. Čestitam kolegi McAllisteru na izvještaju o napretku Srbije kojeg je ona ostvarila u protekloj godini. Svakako treba spomenuti otvaranje prvih 8 poglavlja, primjetan gospodarski rast i poboljšan opći zakonodavni okvir. Međutim, u mnogim područjima ove godine svjedočimo manjku napretka, čak i pogoršanju unatoč izmjenama zakonodavstva. Prije svega danas je u Srbiji ugrožena sloboda medija, nedovoljno učinkovita borba protiv korupcije i organiziranog kriminala. Ne bilježi se potrebno jačanje vladavine prava, kao i implementacija nedavno usvojenog akcijskog plana o poštivanju prava manjina i ljudskih prava. Nedostaje puna suradnja s Međunarodnim sudom u Haagu te bolje usklađivanje s vanjskom politikom Europske unije. Sve je to dio to do liste koju Srbija treba skratiti. Pored toga, bilo bi nepotpuno govoriti o utjecajnim događajima u Srbiji, a ne spomenuti nedavne prosvjede, uglavnom mladih ljudi nakon predsjedničkih izbora. Razlozi njihovog nezadovoljstva izazivaju zabrinutost. Tvrde kako su rezultati izbora donijeli tek formalnu promjenu funkcija. Od iznimne važnosti u procesu napretka Srbije je adekvatan doprinos boljim odnosima sa susjedima i rješavanje preostalih bilateralnih pitanja poput utvrđivanja sudbine nestalih ili sukcesije. Za Srbiju od osobitog značenja napredak u procesu normalizacije sa Kosovom, u kojem ima previše oscilacija i zastoja. Nema sumnje da bi rješavanje problema iz prošlosti otvorilo prostor suradnje na pitanjima zajedničke europske budućnosti. Vielen Dank, Herr Kollege, auch für das vorbildliche Einhalten der Redezeit. Und jetzt für 1 Minute Ivan Jakovčić. Srbija zaslužuje jasnu i sigurnu europsku perspektivu. Srbija je učinila niz koraka koji su pozitivni,